Predraghi, obraciam si s radosciu vama, coi sudielujete na festivalu mladih u Međugorju, coi jeprilika da slavite i obronite vašu vjeru. Želim da proživite ove dane kao duhovno odokašće koje će vas odvesti na susret s Gospodinom. U Eucaristiji, klanjanju, ispovjedi, biblijskim katehezama, tihoj molitvi krunice, ali i preko svjedočanstava. Predložena ovogodišnja tema za vaše razmatranje je: evo, majke moje i braće moje. Evanđelist Matej pripovjeda kako Isusu, dok on govori mnoštvu, netko govori da majka njegova i njegova braća stoje vani i traže ga. Isus odgovara s pitanjem: tko je moja majka i tko li su braća moja? I pokazujući na svoje učenike kaže: evo, majke moje i braće moje. Doista, tko god verši volju oča mojega, koji je na nebezima, taj mi je brat i sestra i majka. Pogađaju nas veoma gesta i Ususove riječi, jer se na prvi pogled čine kao manjak poštovanja prema njegovoj majci i rodacima. Zapravo, s ovom izjavom nam je htio pokazati da je priklanjanje očevoj volji, da se učvrstimo u jedinstvu s njim. Znažnja spona nebo najbliža, krvna zrodstva. Dragi mladi, Božja je volja neprožnivio blago. Zbog toga Djevica Marija tvori rodbinsku vezu s Isusom. Još prije nego što ga je dala na svijet, ona postaje učenica i majka svojega sina u trenutku kada prihvaća anđelove riječi odgovarajući: evo, službenice Gospodinje, neka mi bude po tvojoj riječi. Od onoga trenutka čitav njezin život bijaze neprekidno vršenje Božje volje. Ipak, često se surećemo u zavadi s ovom voljom. Kad je teško razumjeno i prihvaćamo, željeli bismo jedan
drugačiji život. Bez izazova, bez patnje. Željeli bismo nas same drugačijima, možda inteligentnima, bogatnima i talentima i uzađenim darovina. Međutim, za nas nema bolje volje od one u očeve, koja je plan ljubavi za nas. U perspektivi njegovog kraljevstva i naše pospune zreće. Često se bojimo ove volje, jer se plažimo da nam Bog može nametnuti što god po čistoj slučajnosti, a ne za naše dobro. Zrak nas je da bi prihvaćanje njegove volje značilo odreći se naše slobode. Umjesto toga moramo revno tragati, pitati Boga Otca da nam dade upoznati svoju volju i tražiti da se ona u nama ispuni. A najveći razlog za željeti je, pokazuje nam upravo Isus, vršiti volju očevu čini nas njegovom djecom, braćom, sestrama, majkama, te rastemo u ljubavi prema njemu i prema drugima. Dragi mladi, Bog ima plan ljubavi za svakoga od vas. Ne bojite se njegove volje, nego polažite cijelo svoje povjerenje njegovoj milosti. Za njega ste važni i dragocjeni, jer ste dijelo ruku njegovih. Samo on pozna vaše srce i vaše najdublje želje. Samo je on koji vas ljubi ljubavlju potpunom, sposoban ispuniti vaše težnje. Nitko osim Boga vam neće moći dati istinsku sreću. Slijedeći Marijin primjer, znajte reći mu vaše bezuvjetno da. Neka u vašemu životu ne bude mjesta za egoizam, ni za ljenost. Iskoristite vašu mladost kako biste zajedno s Gospodinom udarili temelje vašega postojanja, jer će vaša osobna, profesionalna i društvena budućnost ovisiti o odlukama koji ćete donijeti u ovim godinama. U ovome hodu, predragi mladi,
neca vas prati presveta maica Maria, e neca vas pouci da raslucite e pricbatite u vascemu životu, voglio ozza nebescoga. Utisnite z vašom mladosti znak nade i zanoza u sadašnjem trenutku. Budite oduševljeni misionari nove evangelizacije. Donosite onima koji pate, onima koji su u traženju, radost koju Isus želi darovati. Donesite je u vaše obitelji, u vaše škole i sveučilišta, na vaša radna mjesta i vašim prijateljima, ondje gdje živite. Ako pustite da milost Božja djeluje u vama, ako budete velikodušni i ustrajni u vašem svakodnevnom radu, stvorit ćete od ovoga svijeta bolje mjesto za sve. Od srca vas blagoslivljam. Molim vas, molite za mene, Papa Franjo.